Ovo posebnu potrebu istaknuti da je to moja želja, kao da se radi o božićnim događajima, svečanostima. To nije moja želja, dakle postoji par, svega par dobrih kandidata, ovo je najbolji. To je jedini razlog. Kao da smo transakcijski, kao da trgujemo konjima na pijaci. Dakle, to je moja želja. To je po meni najbolji kandidat, ja sam vrhovni zapovjednik. I odmah se pokušava nešto ušićariti. Da. Ko je bio protiv imenovanja generala Kundida, dosadašnjeg zapovjednika kopnene vojske? Niko. Mislim da ima sve uvjete da posao radi sjajno. Koji bi trebali biti njegovi prioriteti s obzirom na...